sagt, ci consternă că implicarea acestor persoane cu dizabilități. We don't know exactly about this competition, who is gonna compete. We have, I think, maybe several people now, but we will do now today afternoon when we speak also. Are they people with disabilities? Yes. Evo ga, nakon doručka, hrvatska tjelovježba. U zdravom tijelu, zdrav duh. Za Cupid Spoon. Zašto su Hrvati uspješni? Prilagodljivi smo. Sve možemo raditi i sve trebamo raditi. Zajedno za društvo jednakosti. Idemo dalje. I kreće današnja montaža. Care a acceptat invitația domnului Vedran Abel, dar și invitația soției Silvia. Over here on the board, there is how we teach people with disability and also teach people without disability. Okay, now I can cook. Okay. Rumunjska ima svoje predstavnike na Cupid Spoon natjecanju u Zagrebu. Čestitamo Margareti, predivna osoba patuljastog rasta, stala je za našu kuharsku radnu jedinicu, prilagodila si je visinu i počela je raditi kao mali zmaj, bila je savršena. Čestitamo i barmenu koji je kroz svoj neki performans kao mađioničar stvorio 3 predivna šarena koktela i osvojio priliku da ide u Zagreb na polufinalno natjecanje. Svi koji su mislili da je ovo profesionalni šef, svećenik, a amaterski se bavi kuhanjem, ali ovo nije amaterska razina, ovo je profi razina. But my chef was an Italian one who worked in a restaurant in Bucharest. I was there just how to manage to cook rightly, al dente. So you learn to cook Italian kitchen here in Bucharest, not when you go to school? No, here in Bucharest. Završili smo još jedno natjecanje u Rumunjskoj i moram reći da mi je ovo bilo sad prvo noć da sam se uspio malo naspavati. Ne bih više htio ponoviti ovako natjecanje kao što je bilo u Rumunjskoj. Bilo je previše emocija, bilo je previše stresno bilo. Bilo je predivno, jer upravo ono što Cupid Spoon govore, to je zajedništvo, dati priliku svima da se pokažu. Ono što je bilo jako emotivno je bilo to što smo imali natjecatelje koji su osobe s invaliditetom, što normalno natjecanje i je za njih. Ujedno su neki i
bez odgovarajuće roditeljske skrbi i naravno natjecanje je za njih. Ono što je mene posebno pogodilo, to su bila znači djeca koja su sa majkama došla iz Ukrajine, istjerana iz svoje domovine i svi zajedno smo na tom natjecanju znači pripremili hranu i djeca su u određenom trenutku pokazala želju da tu istu hranu koju su natjecatelji pripremili, da tu hranu serviraju svojim majkama, svojim bakama i sugrađanima koji su se našli u tom trenutku pored katedrale. I ono što je lijepo je ta priča Cupid Spoona, ruši predrasude, daje mogućnosti ljudima da se pokažu, ali ta emocija koja je bila taj dan ispred katedrale je bila poprilično stresna. Na kraju dana svi smo bili vedri, veseli, nasmijani, djeca su bila izrazito sretna, pričljiva, svi su disali jednim srcem, i crkva i politika, i ono što je krajnji cilj, a to je da naši natjecatelji su ponovo stali na tron, ponovo su bili oni koji su najvažniji i svi mi koji smo bili tamo zahvalili smo se što su nam dali priliku da sudjelujemo na ovom natjecanju. Pozivamo sve da se priključe i vidimo se u sljedećem gradu u Budimpešti.